Tijela su glava, oči, nos, usta, ruke, noge i strug. Glava, oko, nos, usta, uho, ruka, noge, koljena i noge. Tijelo su tijela, glava, ruke, noge. Noga, ruka, glava, trud i ruke. Ne znam više. Ruka, noga, glava, uši, stomak, nos, oči, obrve, usta. Dijelovi tijela su noge, ruke, oči, glava i uši i nos. Glava, ruka, noge i prsti. Glava, ruke, noge i stomak. Ruke, noge, tijelo, glava, prsti, oči, uho. To su glava, ruke, noge, leđa i ramena. Noge, ruke, glava, tijelo. Glava, ruka, noga, stomak, oči, nos, zubi, uši. Dijelovi su tijela, ruke, glava i noge i stomak. Stomak, ruke, glava, tijelo, noga, ruke, glava, noga, trup. To je jedan važan skup. Glavom mislim, rukom pišim, kad na zemlju nanos kišim. Noga, ruka, glava.